Glumačka postava, predvođena producentom i glumcem Filipom Krenusom, u Dubrovniku će izvesti Shakespeareovu predstavu Na tri kralje ili kako hoćete, redateljice Helen Tennyson. Već smo lani u 10. mjesecu odabrali redateljicu, u 3. mjesecu imali audiciju u Londonu, dovoljno dugo priprema da sve sistematično napravimo i pripremimo. I ono što je možda još novo, ubacili smo i glazbeni dio ovog festivala, tako da će nakon 7 izvedbi jedno večer povodom svoje 90. obljetnice Dubrovački simfonijski orkestar imati svoj koncert baš gore na Lovrincu. Komedija o zamjeni identiteta, društvenom položaju i iznad svega o ljubavi bit će izvedena na engleskom jeziku. Glumci igraju duple uloge, neki čak i po 3 uloge, tako da će biti vrlo zanimljivo vidjeti ih u raznim izdanjima. I glumci su nam uglavnom mladi, imamo jednu glumicu koja je lani dobila nagradu kao za najbolju mladu glumicu čije vrijeme tek dolazi. Imamo dosta talentiranih glumaca koji za sebe imaju bogate biografije, od mnogo filmova koji su snimali do mnogih teatara, pa čak i Shakespeareov Glob u kojem su glumili. Tako da mislim da imamo jednu sjajnu ekipu, jedan sjajni ansambl. Gradonačelnik grada Dubrovnika istaknuo ovom prilikom važnost festivala te dodao. Ja se nadam, kao što smo mi potpisali prošle godine ugovor na 10 godina, da će te 10 godina proći tako brzo i da će ovaj festival stvarno postati evropski, svjetski festival i mislim da ćemo ga sigurno moći nositi kao jednog od ključnih elemenata u našoj kandidaturi za Europsku prijestolnicu kulture, gdje smo ušli u finale, nadam se da ćemo pobijediti, a sigurno Shakespeare, predstave na engleskome, trebaju biti jedna od tih ključnih pointa koje ćemo projicirati i za 2020. i naravno ovih 10 godina. Predstava će se izvoditi od 20. lipnja do 4. srpnja. Dragi gledatelji, dobro nam došli. Shakespeare na tri kralja i to na Lovrincu, to je pravi Shakespeareov dom. Vjerujem da nema ljepše pozornice na cijelom svijetu. Ta čarolija koju osjetite kad dođete gore i kad pogledate tu jednu od njegovih najromantičnijih i najpoetičnijih komedija, mislim da će svi biti zadovoljni.